Dobar večer, cijenjeni gledatelji. Pratite novu emisiju Dubrovačke televizije Točka gledišta svakog utorka točno u 20 sati s dva gosta uživo iz studija Dubrovačke televizije. Razgovarat ćemo, raspravljati, promišljati o aktualnim društvenim, političkim te brojnim drugim temama. Obzirom kako je mjesec listopad, mjesec borbe protiv raka dojke, ujedno i podizanje svijesti o ovoj jako teškoj bolesti, iznimna mi je čast i zadovoljstvo u studiju predstaviti našu dragu sugrađanku Jelenu Gleć i doktora, profesora primariusa Marka Margaritonija. Da nešto ne zaboravim, imate dosta titula pa ću pročitati. Specijalist opće kirurgije, subspecijalist plastične, rekonstrukcijske i estetske kirurgije te voditelj odjela za plastičnu kirurgiju i kirurgiju dojke. Dobar večer vam. Dobar večer. Evo da razbijemo tremu, znam da nema treme, ali da se malo opustimo prije prije samog početka. Kako se osjećate u našem novom studiju? Kako vam se čini? Jako ugodno. Ugodno, doktore, također. Hvala. Moram reći da je puno, puno ugodnije nego u prethodnom studiju kojeg ste. Jel tako? Je. Malo smo se modernizirali, obnovili, idemo u korak s trendovima i tehnologijom. Evo, dok sam se pripremala za ovu emisiju, na stranicama Zavoda za javno zdravstvo naišla sam na podatak kako se u svijetu otkrije jedan rak dojke svake 3 minute. U Hrvatskoj 6 novih slučajeva dnevno, a u našoj Dubrovačko-neretvanskoj županiji otkrije se rak dojke svaki 4. dan. To me onako malo doista zastrašilo. Evo, doktore, krenut ćemo od vas prvo. Kako u biti nastaje ova bolest, rak dojke? Koji su to čimbenici rizika uz ovu već genetiku što se stalno spominje? Da, evo, to su podaci koje smo iznijeli baš prošli vikend na simpoziju kojeg je Republički zavod za javno zdravstvo organizirao u povodu ovog mjeseca borbe protiv raka. Oni su dobro poznati. Na izgled, kad čujete takve brojke, izgledaju možda zastrašujuće. Ja bih stavio malo dulji kontekst, pa bih rekao da je zapravo se radi o jednom trendu oboljevanja koji nije dramatično veći nego što je bio, pa čak ni u našoj županiji, za koju se obično hoće reći da je izrazito sklona oboljevanju od malignih bolesti raznih lokalizacija. Takve podatke uvijek treba znanstveno provjeriti, statistički analizirati i onda objavljivati, a ne dezinformirati, recimo. Međutim, brojke jesu takve da zahtijeva jedan ozbiljan pristup i apsolutno da takav pristup kod nas već desetljećima postoji. U županiji se, dakle, svakih nekoliko dana pojavi jedan novi slučaj. Teško mi je komparirati podatke i našeg županijskog zavoda za javno zdravstvo sa našima koji imamo u bolnici, jer mi pokrivamo malo veći teren nego što je županija, jer nam gravitira jedan dio populacije koji je izvan toga i prema Splitskoj županiji, Splitsko-dalmatinskoj i pogotovo u zaleđu prema Hercegovini, ljudi koji se sa dvojnim državljanstvom i sa našim osiguranjem liječenja u našoj bolnici, u općoj bolnici Dubrovnik, pa čak i neki stranci. Pročitala sam također da, evo sad ću ovdje, navela sam, 21% žena s novootkrivenim rakom je mlađe od 50 godina. Da li se to dobna granica ide prema dolje? Ovako, i podaci koji su isto opet najsvježiji, opet govore iz ovog nacionalnog screeninga, iz rezultata koji imamo na državnoj razini, da je najčešća dobu koja se i dalje oboljeva ipak od 50. do 65. ili do 69. godine života i da zapravo trend i incidencije raste i sa karcinomom dojke onoliko koliko raste, upravo zato što nam je životna dob sve starija. Dio populacije oboljeva nešto mlađoj životnoj dobi. Međutim, opet to treba gledati na duže vremenske periode, pa onda zaključivati da li postoji uistinu takva tendencija. Svuda u svijetu postoji informacija o tome da uistinu žene počinju ranije oboljevati od karcinoma dojke. A zašto je to tako? Dijelom zbog činjenice da je i dijagnostika puno bolja. Morate znati da je
vijek trajanja jednog karcinoma dojke prosječne brzine rasta negdje 14 godina. I ako je dijagnostika lošija, onda ste ga detektirali recimo u 53. ili 58. godini života. Ako je dijagnostika kvalitetna, pogotovo ako se radi o screening dijagnostici, onda ga možete detektirati i premenopauzalno, odnosno kod žena, kao što ste vi rekli ranije. Tu je dio odgovora na vaše pitanje. Bez obzira na to, postoji jedan blagi trend oboljevanja u mlađoj životnoj dobi, recimo ne u premladoj, ali u životnoj dobi između 40. i 50. godine života, pogotovo u tom jednom razmaku u kojem se danas i u stručnom svijetu dosta priče vodi oko toga kako voditi algoritme dijagnostičke i detekcijske u toj životnoj dobi, obzirom da i različita stručna društva diljem svijeta i nacionalni konsenzusi pa i međunarodni konsenzusi imaju nekad različite stavove, a čim imaju različite stavove znači da niko možda nije posve u pravu, da se još prava istina nije postavila. A koji su čimbenici? Pa za genetika je zapravo najrijeđa. Najrijeđa? Najrijeđa je genetika u smislu genetskog, tipičnog, ali po definiciji genetski naslijeđenog karcinoma dojke. Ona sudjeluje u ukupnom broju novootkrivenih sa nekih 5-10%, ne više. To su poznati nositelji gena, BRCA1, BRCA2, o kojima se već zna više desetljeća i koji su zbog tog razloga u visokom riziku da za doživljeni životni vijek uistinu obole od karcinoma dojke i upravo se onda radi o ženama mlađe životne dobi. Ako je u pitanju genetika, znači. Tako je i najčešće se radi i o obostranoj bolesti. Najčešće se radi i udruženoj bolesti sa ginekološkim karcinomom, pa se često može reći da je i taj oblik bolesti nešto biološki agresivniji. Postoji u definiranju ovih oblika nastajanja karcinoma dojke i familijarni rak, to je onaj u kojem nemamo dominantno naslijeđen gen, ali u kojem se u dijelu familije pojavljuje bolest, dakle ne nužno u prvom koljenu, ne nužno u svakoj generaciji itd., gdje postoji jedan recesivni, recimo tako, recesivno preneseni gen i njih, takvih je bolesnica između 25 i 30% od svih novootkrivenih. Svi ostali su sporadično nastali, dakle nastali tijekom mutacija, tijekom života, koje su stečene, a ne naslijeđene. A što je okidač? Je li to stres? Evo, danas je jako moderno stres optužiti za sve. Da, moderno ga optužiti. Stres uzima kao jedan od mogućih, a ne dokazanih, okidača za razvoj maligne bolesti jer utječe na imunološke mehanizme u organizmu. Znamo za neke navike u životu, znamo za pretilost, znamo za činjenicu dužeg hormonskog statusa, znači prerane menstruacije, prekasne menopauze. Znamo da je češći kod nerotkinja. Dakle, postoje neki faktori rizika koji su već odavno dobro proučeni, međutim, ne moraju se nužno realizirati. Hoću reći iz ovog dijela vašeg pitanja da je zapravo ipak daleko najčešće, oko 70% svih novootkrivenih karcinoma, najsporadični. Dakle, koji se stekne tijekom života, pa je zbog toga upravo i češća, još uvijek daleko najčešća, najčešće otkrivanje ove bolesti u starijoj životnoj dobi, kod kojih postoje već pomalo imunokompromitacija svih onih mehanizama koji nam tijekom života sprečavaju razvoj raznih lokalizacija maligne bolesti. Dakle, nije dojka u tome izuzetak. Znamo da je i za druge lokalizacije karcinoma starija životna dob češća po incidenciji daleko nego mlađa životna dob. Evo, prije nego što nam Jelena ispriča vlastito iskustvo u borbi protiv ove bolesti, postavljanje raka dojke temelji se na više dijagnostičkih metoda. Evo, samo ukratko, možete li navesti te dijagnostičke metode? E da, nije to lako ukratko reći, ali ajmo reći ovako. Da nije, ali evo. Ajmo pojednostaviti pa ćemo reći da jasno postoje izravne i neizravne dijagnostičke metode.
one koje su izravne zapravo dođu pri kraju nekakvog dijagnostičkog procesa, a neizravne su klinički pregled koji je kao metoda, sad govorimo generalno o dijagnostici, a ne o dijagnostici ranog raka, jer rani rak bi u principu trebao biti onaj koji je nepalpabilan, dakle klinički pregled mu ne može pomoći, samo pregled još manje, ali to su metode koje su sastavni dio dijagnostičke procedure i nezaobilazne su radi puno razloga. Naravno da u dijagnostici raka dojke je dominantna metoda mamografija. Vrlo moćno oružje u dijagnostici raka dojke je ultrazvuk, pogotovo kod mlađih žena. Dopunska metoda, ali ne vodeća, nego dopunska metoda sa indiciranim područjem kad se izvodi je magnetska rezonanca. I onda nakon takvih indikacija se ide na izravne dijagnostičke postupke, dakle kod kojih se uzima sa izvora problema informacija, to je citološka punkcija. To može biti citologija i putem uzimanja iscjetka ili ako postoji nekakva rana, onda ili obriska. A još definitivna, znači prioperacijska metoda je histološka, to je biopsija koja se može izvoditi i izvodi se perkutano, znači kroz kožu, poštenim tehnikama, koje je naravno samo uzimanje uzorka, a ne i liječenje. I postoji otvorena kirurška metoda, što je isto otvorena kirurška biopsija, koja isto spada u dijagnostičke procedure. Jer danas svakako želimo prije početka ili dizajniranja cijelog liječenja znati sve karakteristike tumora i u tom smislu je dobro znati, i ne dobro, nego i nužno potrebno znati i kompletnu histologiju tumora, njegovu imunohistokemiju, brojne parametre, da ne ulazimo previše u struku oko toga kakvi su prognostički pokazatelji, i iz toga onda proizlazi nekakav protokol liječenja. Evo, doktor Margariton, Jelena nam je ukratko, evo doista ukratko sve naveo. Jelena, ispričajte nam kad ste vi otkrili i kako da bolujete od raka dojke, da imate rak dojke. Evo ovako, ja sam prije 20 godina prvi put rodila, znači imala sam 26 godina, imala sam jako kompliciran porod. Kad sam izašla iz bolnice, ginekolog mi je savjetovao da, pošto nisam dojila, savjetovao me da posjetim ultrazvuk pregled dojki. Ja sam nakon mjesec dana pošla, kad sam se oporavila od poroda, ultrazvuk je bio u redu i tako sam počela ići svake godine kako su me naručivali. Redovito svake godine ginekološki pregled sam odrađivala i odrađivala sam ultrazvuk dojke. Da bi 2015. godine, znači prvi put kad sam došla na ultrazvuk ponovo, ja sam bila tad u doktorice Spohić, ona je rekla da bi mi preporučila, pošto sam prošla 40. godinu, da prvi put odradim mamografiju. Ja sam to odradila i ultrazvuk i mamografiju, sve je to bilo u redu. 2017. godine sam došla na ultrazvuk, doktor Čurčija, Božo Čurčija je bio. Pregled smo napravili da bi se on nakon 20 minuta na lijevoj dojci zadržao. Ja sam ga u momentu pitala, ali ste što našli? On je rekao, meni se to ne sviđa, morat ćemo odraditi punkciju. Kako ste se osjećali u tom trenutku? Niste očekivali? Pa nisam očekivala, jednostavno sledila mi se krv. Ono. Nisam očekivala nešto uopće da će noći. Iza toga je on pozvao doktoricu Ivanišin, koja je jako izrazito ljubazna, droga, fina. Ona mi je napravila punkciju, rekla je da će biti za por dono nalaz. Ja sam došla na citologiju za por dono, išla sam preuzeti nalaz, rekla mi je sestra tamo da pričekam doktoricu. Ja sam je pričekala, pošla sam u nju u kancelariju, ona je meni rekla: drogo Jelena, nalaz pokaziva promjenute stanice, ja bi radije da to ide banka nego da ostane u vama. Ja sam pošla, izašla sam plačući, pošla sam do doktora Selmonija, on je rekao da ja idem za pardona na biopsiju, do mi je nalaze koje da izvadim za operaciju.
Slijedila je biopsija, iza toga sam čekala nalaz biopsije, znači ja sam došla za 7 dana na previjanje. Doktor je rekao nalaz je pozitivan, ja sam onu gledala, nisam uopće znala što znači pozitivno. Ja sam se nasmijala, ono, razmišljala sam, Bogu hvala, ono, dobro je. On kaže, vi imate karcinom, ja sam tu mi se sledila, cijeli život mi se preokrenuo u glavi. Niste očekivali, rekli ste, išli ste i na ultrazvuk i na mamografiju, jeste znači, li obavljali samo pregled, jeste li se pregledavali? Jesam, znači meni je nađen tumor od 4 mm. Kako se bilo suočiti s tom teškom bolešću? Pa, jako teško mi je bilo, ne da onekad sam doznala dijagnozu, totalno sam potonula. Amo reći, dosta me je digla u tem momentu moja prijateljica Dubrovka Škurla, koja je bila cijelo vrijeme uz mene. Zvala me svaki dan na telefon. Teško je to sve prihvatiti. Biti trebaš prihvatiti i onda slijedi liječenje, zračenje, sve to. Vi ste išli na zračenje, još uvijek idete ili? Ja sam prošle godine u ovo doba imala 20 zračenja, znači odradila sam zračenje u Splitu jer u Dubrovniku to nema. Znači, meni je rečeno da odrodim 16 plus 4, znači 16 cijela dojka plus 4 samo rez gdje je bio tumor. To sam odrodila, iza toga je slijedila hormonska terapija, taksomifen, znači 2 tablete na dan. Ja sam do slijede, znači išla sam na kontrolu svaki mjesec iz početka. Nakon 3 mjeseca je profesor Edvard Vrdoljok koji me liječi savjetovao da dignem jajnike i jajovode, da bi to bilo najpametnije za mene. Tad sam imala 45 godina, sad mi je 46. Poslije zračenja, znači iz svega toga, ja sam odrodila i laparoskopsku operaciju jajnika gdje mi je ostronjeni jajnici i jajovodi. Vama su otkrili bolest u Dubrovačkoj općoj bolnici, da. Ali se liječite u Splitu. Liječim se u Splitu zato što u to vrijeme sam odrodila zračenje, znači kad sam se vratila u Dubrovnik, doktorica Buhić je bila bolesna, onda je bilo malo problem sa tim onkolozima i onda sam pošla dole, vratila se profesoru i ostala sam dole. Evo, dosta žena iz straha nekog boji se poći na pregled, dosta žena ne obavlja te preventivne preglede. Što biste mi poručili? Ja bih poručila svim ženama da idu redovito, znači na ginekološke preglede, ultrazvuk dojke, mamografiju kad dođe vrijeme, znači vam reći od 40. godine i da paze na sebe jer u biti ti si vodio svog tijela. I svaki signal što ti čuješ u svom tijelu moraš, ako te boli nešto, moraš poći. Kako vi, doktore, komentirate? Evo, dosta žena misli to, ne samo žena, nego općenito ljudi misli bole se dogodi nekom drugom, neće mene. Pa onda iz straha izbjegavaju poći kod doktora na redovne preglede. Da, evo, ovo je krasan primjer zapravo kako je redovitost pregleda donosi korist. Naime, često znam i ja dobiti pitanja od pacijentice kad joj moram reći dijagnozu, kako pa redovito se pregledavam. Dakle, pregledi ne služe sprječavanju bolesti, to je svima jasno, nego služe ranom otkrivanju. I ako se dogovoreni algoritam, a o njemu ako bude bilo vremena, možemo u emisiji isto govoriti, dakle, jedan stručno utemeljen algoritam za određeno životno dobi i određeni rizik, odnosno rizičnu skupinu, provodi, onda se uistinu može otkriti bolest rano. Primjer gospođe Jelene koja je radila i mamografiju i ultrazvuk u periodičnim intervalima je dokaz da se može rana dijagnostika postići zapravo ovo je gotovo pa najraniji stadij bolesti što je moguće, postoje još ranije manje od toga, to je neinvazivni karcinom ili in situ. Dakle, ta vrsta dijagnostike je itekako dostupna u našoj bolnici i tu imamo ogromne uspjehe. Od koliko godina, evo ispričavam se što prekidam, od koliko godina se može već otkriti rak dojke? Koja je neka bila najmanja doba, 30 godina, je li to prerano? Ne, ovako. Ima li takvih slučajeva, recimo, da u 30. Ima, kako ne, ja sam operirao veliki broj žena prije 30. nažalost.
i tu sam često onda radio i obostrane operacije ili obostrano, odnosno drugu stranu profilaktično, jer su te žene u izrazito velikom riziku. Najmlađa mi je bolesnica imala 22 godine. To je zaista ovaj... A literatura ih opisuje čak svjetska, jel, i nešto ranije. Prema tome, teorijski je moguće, ali nikako i nipošto ova emisija ili bilo koji medij ne smije poslužiti da zastrašiva tu dobnu skupinu. Naravno, cilj nam je osvijestiti. To su u istinu rijetke pojavnosti u toj dobi. Rijetke su i u 30. godinama. Sveukupno moramo reći od 40. ipak ta brojka raste malo više. I zato se, kažem, i u svijetu rasprave o tome da se redovitost pregleda i drugim tehnikama, osim potpuno neškodljivim ultrazvukom, izvodi i već od 40. godine života. U mlađoj životnoj dobi bi trebalo izvući rizične skupine žena. Znači, one koji imaju apsolutno jasne pokazatelje obiteljskog rizika. Dakle, oboljele u prvom koljenu, oboljele s obostranom bolešću, oboljele sa najmanje dva srodnika, recimo u prvom koljenu, i tu onda bi trebalo raditi i genetska testiranja i naravno vrlo postrožiti nekakav dijagnostički algoritam, jer se onda rezultat rane dijagnostike može lijepo postići. Kod onih koji se dokaže genetski rizik, se preporuča djelovati i proaktivno ili preventivno. To znači ne čekati bolest ili je otkrivati u nekoj ranoj fazi, nego ukloniti ciljano tkivo, što je dio i našeg posla redovitog, znači djelovati profilaktičnim kirurškim zahvatima. Naravno, cilj emisije je osvijestiti javnost. Evo, sad ćemo pogledati, zamolit ću režiju da nam pusti Vox Populi kojeg smo napravili prije nekoliko dana. Pitali smo nekoliko naših sugrađanki idu li na redovite preglede i znaju li što se u biti obilježava u mjesecu listopadu, borba protiv koje bolesti. Pa evo, molim režiju da pusti prilog da skupa pogledamo i mi u studiju, a i naši gledatelji. Znate li vi što se obilježava u 10. mjesecu sad? Borba protiv koje bolesti? Znači, borba protiv raka. Tako je. A je li vi idete redovno na preglede? Da. A možda i ne bi da ne dobivam pozive radi godina, je li? Što biste poručili ženama koje ne obavljaju? Možete... Ne znam, neka idu na preglede. Jer to je radi preventive, da spase svoj život. Je li vi idete redovno na pregled? Naravno, svako 2 godine. A što biste poručili ženama koje se još nisu odvažile, koje je možda strah poći na pregled? Tu nema straha, znači preventivno je najbolje, a već može biti kasno kad se već dogodi. Idete li redovno na pregled? Jesam. Koliko često? U 2 godine jedan put. Dobro je. Ali sve je okej, dobro je. A što biste poručili ženama koje još nisu pošle na pregled? Neka ide svak. Treba učiniti pregled. Borba protiv u 10. U 12. je koliko znamo si ide. U 10. A protiv raka dojke. Tako je, bravo. A recite mi, idete li vi na redovite pregled? Obavezno. Svake godine jedan put preventiva je jako bitna. Jer se dosta može otriti u tom periodu. A što biste poručili ženama koje se još nisu odvažile i pošle na pregled? Pa mislim da nikad nije kasno, ali dosta fali kulture. Mislim, trebaju žene voliti sebe prvenstveno i da misle o sebi i o svom zdravlju. I rekla sam i sama, mamografija i ultrazvuk, ništa nije strašno, a može dosta pomoć. Neće odmoć u svakom slučaju. Idete li vi na preglede? Pa i ne, trebalo bi. A zašto ne idete? Pa evo, nemam vremena. Najjednostavnije, kako bih rekla, najčešći odgovor, ali nismo u pravu, jel? A trebali biste poći na pregled, znate li to? Da. Da, sad ću. Pa hoćete li poći sad nakon ovog našeg pitanja? Hoću, već sam mislila. Ja sam operisana od raka, pa onda, ali ja sam debelo crijevo. A recite mi, idete li možda na redovite preglede? Idem skroz. Svako 3-4 mjeseca, 6, kako kad, vadi se krvi, sve nalaze i u doktora.
Što biste poručili ženama koje još nisu pošle obaviti pregled? Svakoj bi rekla da na vrijeme ide, svakoj ženi. Jer ja isto nisam išla na vrijeme, pa nije bilo kasno, ali je u redu. Za sad je u redu, ali nema se čega sramiti. To je bolje ići i spriječiti kad se može spriječiti ranije. Evo, doktore Margaritoni, vidimo iz ovog Vox Populija što smo pripremili, žene su dosta osviještene, poprilično su osviještene. Jasno. Iako vidimo ovdje dvije gospođe su rekle da su bile jedanput u dvije godine. Je li to dovoljno? Ili treba ići svake godine? A daleko će nas sada ta rasprava ovako. Prvo, pohvalio bih, recimo, uzorak je mali, ali je činjenica i uklapa se ono što mi dobro znamo, da je osviještenost ili javnozdravstvena prosvjećenost našeg stanovništva u tom smislu dosta dobra. Bar kad je rak dojke u pitanju, to je posao koji je ili situacija ili nekakav trend koji je postignut nakon više desetljeća napornog rada. Nastupit će ođe i kao volonter Lige. Pa naravno, Lige ćemo se svakako dotaknuti. Da smo s tim javnozdravstvenim prosvjećivanjem počeli još u 80. godinama i da smo danas u situaciji da najveći dio naše populacije vrlo dobro zna što se može kvalitetno postići u cilju borbe za vlastito zdravlje preventivnim pregledima. I danas postoji nešto što, o tome smo raspravljali na ovom simpoziju prije 3 dana, kao jednu specifičnost u našoj županiji koja se provodi dominantno u Općoj bolnici Dubrovnik, ali i u svim javnozdravstvenim ustanovama županije, osim dakle, drugim domovima zdravlja, i u našim privatnim poliklinikama koje sudjeluju i koje su sve gravitiraju prema našem onkološkom timu za dojku, gdje je zapravo razvijen jedan ogroman broj slučajeva takozvanog individualnog screeninga. Dakle, to nije onaj, sad ćemo se vratiti na naše pitanje, koje vas država poziva ili podsjeća na to da bi bilo dobro napraviti pregled, nego postoji jedan ogroman broj žena koje su same prihvatile redovitost pregleda, čak i po nešto oštrijem algoritmu nego što ga je država u stanju organizirati i platiti. Jer ne želim generalizirati, ali nekako su žene opet osvještenije nego muškarci po pitanju. Pa što se tiče ove bolesti, apsolutno da. Imamo svakako primjera gdje se jako puno može postići kod lokalizacija muškog raka kao kod karcinoma prostate i slično, gdje evo takih iskoraka bi tek trebalo napraviti. Da se vratimo na algoritam za karcinom dojke, dakle svako 2 godine je nekakav minimum. I o tome u svijetu postoje velike rasprave za životnu dob između 50. ili ne znam 65. i 69. godine. Dosta se nejasno u raznim konsenzusima spominju 1 do 2 godine, svako godinu i po, svaku godinu, kao što je American Cancer Society, do toga da recimo naš nacionalni screening program to radi svako 2 godine. Postoje neke studije u svijetu koje su jasno, znanstveno istražile tu situaciju i dokazale da bar 1/3 žena od svih u toj dobi zaslužuje mamografiju radi svaku godinu. I mi smo imali slučajeva u kojima smo bolest u kojem je redovitost kod žena bila sasvim ispravna, svako 2 godine poziva na pregled, radiologa koji imamo dvostruko čitanje u screeningu nisu pogriješili, a za 2 godine smo već imali dobro razvijenu, veliku, palpabilnu malignu bolest koja se mamografijom godinu dana ranije mogla ustanoviti bitno ranije. Točno tri naše takve bolesnice su završile na kemoterapiji. Znači, nije to bila rana dijagnoza. To znači da za dio žena treba i upravo taj dio treba prepustiti kliničarima. Dakle, uz zavod i republički, i županijski, pa i ministarstvo, koje kao administrativne organizacije potiču neku ideju i provode, svakako da struka mora reći svoju zadnju riječ kad je u pitanju algoritam. A kad je riječ o individualnom screeningu, dakle o ovoj osviještenosti o kojoj smo čuli, u kojem bolesnice dolaze prema naputku kliničara, a to su i kirurg, to je i radiolog, ultrasoničar i tako dalje, u malo drukčijem ritmu nego što je to samo 2-godišnji poziv,
onda su i rezultati bolji. I upravo zbog toga je i situacija sa ranijim otkrivanjem raka u našoj županiji kudikamo bolja nego u drugim županijama. Za prošlu godinu smo imali priliku eto izvijestiti o tome da je 60% novootkrivenih karcinoma bilo manjih od 10 mm, gospođa Jelena je jedna od njih. Dakle, osvješteni su osvješteni. Što je zapravo, da završim samo misao, jedan izvrstan rezultat koji je na razini najrazvijenijih zapadnih zemalja koji su svoje nacionalne screening programe sa ogromnim financijskim budžetima, jeli, potaknule prije više desetljeća, kod kojih se prati pad smrtnosti. Dok se u najvećem dijelu Hrvatske zadnjih 10-12 godina pratio neprestani trend porasta smrtnosti, u našoj županiji je bio sasvim drukčiji. Hoću reći da se nacionalni screening u Dubrovačkoj županiji naslonio na već postojeću tradiciju nečega što je bilo dobro razvijeno, što se i u ovom kratkom vašem isječku intervju moglo prepoznati, dakle kao jednu dobru osviještenost stanovništva da su pregledi potrebni i da su onda ti pregledi prepušteni kliničarima koji to rade po smjernicama, u našem konkretnom slučaju nacionalnim smjernicama koje kreira Hrvatsko senološko društvo i preporuča svima koji se time bave. Prema tome je situacija kad je karcinom dojke u pitanju kudikamo bolja. Imali smo prošle godine jedan mentorirani od javnog Zavoda za zdravstvo naše županije i diplomski rad koji je analizirao statistički značajne razlike između smrtnosti u našoj županiji od raka dojke i nekim drugim županijama i ustanovio 16% manju smrtnost. Mi smo tu negdje atipični malo dobro za Hrvatsku i da pače držimo se ponajbolje. Svakako su toj osviještenosti doprinijeli humanitarne akcije. Evo imamo humanitarnu akciju Dan ružičaste vrpce. Jelena, vi sudjelujete također u koliko da, su vam važne te humanitarne akcije. Pa ja sudjelujem u biti u svakoj akciji toj humanitarno, što je u humanitarne svrhe. Družite se tamo, vidim, da bude i ostalih žena također oboljelih od raka dojke. Recite mi, kad ste otkrili, kad su vam kazali da imate rak dojke, sami ste rekli da vam je to bio nevjerojatan šok, niste da, bili ono, svjesni? Da, prvo pitanje je bilo ono, zašto baš jo, kako jo sam išla svake godine na kontrolu? To je prvo pitanje što iz mene izašlo. I dogodio se. Vi ste i majka, kako ste rekli to obitelji? Kako su oni primili? Muž je bio sa mnom kad je meni rečeno da imam karcinom dojke, a kad sam došla doma, ja sam tu malo pala, djeca su skontala što je. Zato što su moja djeca već 20 godina i 15 godina imaju, svjesni su biti što se oko noza ugođa. Oni su odmah prokontali što je. Evo, prošla je godina dana. Da. Kako izgleda vaš svakodnevni život, vaša svakodnevica? Pa evo, ja sam još na bolovanju, znači još nisam počela rodi, išla sam na fizikalnu terapiju, malo mi je bila ruka oteknula. Ovo ljeto sam rodila treninge plivanja, pošto sam inače trenirala plivanje u plivačkom klubu Jug. Određivala sam neke lagane treninge. To mi je dosta pomoglo što se tiče ruke, razgibovanja. A što se tiče tih hormonskih tableta, imala sam ove bolove u nogama i tako, ali sve se da izdržati. Kako je emocionalno na vas utjecalo? Amo reći, jo kad sam išla u Split na zročenje, joko mi je to teško palo zato što sam se morala odvojiti od obitelji. Tu je bilo je mjesec dana zročenja, znači 20 rodnih dana. Ja sam svaki, meni je rečeno mjesec dana, onda smo ja i muž odlučili da ćemo svaki petak dolazi doma da vidim djecu, to je bilo veselje, onda je nedjelja bila plać, opet nazad u Split, opet određiva terapiju, dobro sam podnosila terapiju. Jeste li zadovoljni tretmanom u splitskoj bolnici, kako to izgleda? Tamo vam je, u biti ja sam jako zadovoljna. Zadovoljna sam. Jer dosta žena iz Dubrovačko-neretvanske županije ide u splitsku bolnicu.
Na zračenje. Da, na zračenje. Jer mi nemamo, je tako, u Dubrovačkoj općoj bolnici nemamo zračenje. Vi ste zadovoljni. Jeste li dobili neku psihološku pomoć? Evo. Pa ja sam potražila psihološku pomoć, znači ja mu reći, ja imam prijateljicu koja je psiholog, ja sam razgovarala s njom, u biti kad sve pogledamo, u biti klik je u glavi. Moraš to prihvatiti. Obitelj i ne zna kako se ti osjećaš, a na tebi da se ti promijeniš. Na bolje da i obitelj to prihvati, da ne maltretiraš obitelj, meni ovako, meni onako, ti se jednostavno trebaš promijeniti i prihvatiti to. Bitno je u biti ostati pozitivan. Da, da. Misliti pozitivno. Doktore Margarito, je li u općoj bolnici Dubrovnik ima neka vrsta psihološke pomoći? Postoji već do 10 godina. Sastavni dio našeg onkološkog tima je psihonkolog koji je dodatno educiran, treniran za ovu vrstu posla. Mi na našim redovitim tjednim sastavcima ponedjeljkom poentiramo prepoznavajući osobe kojima je takva vrsta stručne pomoći potrebna. I oboljelima i obitelji. To je uvijek takav tretman. Čak se da diferencirati nekad. Pacijent bolje podnosi tu situaciju nego što članovi obitelji. Nego članovi obitelji prihvate istinu. Nekad oni budu više na teret bolesniku nego obratno. U svakom slučaju postoji mogućnost i ona se provodi kad god je to moguće. No, međutim, zapravo taj kontakt sa bolesnikom počinje već od odjelnog osoblja. Kad započinje liječenje, počinje već zapravo i prije toga kroz ambulantni dio bilo koje struke u kojem pacijent ima kontakt i čuli smo gospođu Jelenu od radiologa, citologa koji su našli vremena popričati. Tu je cijeli ekspertni tim. Dakle, za ovakve situacije se mora naći vremena uvijek popričati. Sjesti, to se ne može dijagnozu reći na hodniku, kako bi se reklo, mora se ozbiljno popričat i zapravo je i na mom odjelu i osoblje trenirano da ima jedan poseban kontakt i odnos prema bolesnicima ove vrste, jer oni imaju istinu jedan veliki psihološki stres. To je sasvim drukčije od nekih drugih vrsta kirurgije koji isto postoje na mom odjelu, ali onkološki bolesnici su istinu specifični po tome. I oni i njihovi članovi obitelji. Dakle, da, to se shvaća ozbiljno. Zato postoji mogućnost stručne pomoći i o tome vodi brigu cjelokupni tim. A kako je pitanje, odnosno što mislite kad pacijent odluči potražiti drugo mišljenje? Kako to onda, kako na to gleda liječnik? To je pitanje meni. Da. Ja na to gledam tako. Jeste li vi, Jelena, potražili možda drugo mišljenje? Ne, ja sam, znači, doktorica Buhić je bila na bolovanju, doktor Curić je mene primio kad sam ja iz operacije završila operaciju, znači doktor Selman je meni rekao da se javi na odjel onkologije. Ja sam pošla gore, predala sam nalaz i za par dana su mene zvali. Primio me doktor Zvonimir Curić, s njim sam razgovarala, sve mi je lijepo objasnio. Znači, ja sam trebala ići, on je meni rekao da ću odraditi zračenje i po mojim nalazima i hormonsku terapiju. Znači, u to vrijeme je doktorica Buhić bila na bolovanju i ja sam pošla za Split dole da i oni odluče konzili, znači da odluče što je meni za terapiju. Isto su odlučili, znači, zračenje i hormonska terapija i ostala sam ja dole kod profesora Edvarda Vrdoljaka. Otprilike ću vam ovako reći. Dakle, mi također imamo onkološki tim koji donosi određene zaključke, odluke i prije operacije i nakon operacije kad se kompletiraju svi nalazi. I u tom smislu neke preporuke su sasvim jasne prema protokolu liječenja, prema kliničkom stadiju koji se odredi temeljem svih nalaza. I jedan dio bolesnica tu završava bilo kakve daljnje konzultacije i započinje sa nastavkom postoperacijskog liječenja prema predviđenom protokolu. Tamo gdje je predviđeno zračenje, tamo, obzirom da je to jedini oblik onkološko-onko, naši specijalisti onkolozi jesu, specijalisti onkologije i radioterapije, Dubrovačka bolnica nema radioterapiju, nužno mora ići u neki centar, to je najčešće Split, s kojim postoji i ugovor dvije bolnice o toj vrsti suradnje, i onda je takav pacijent ponovo na njihovom onkološkom timu. Rijetko se nekad onkolog odluči i za
konzultaciju koju onda preporuči u Zagrebu ili u Splitu, kad je neki nalaz dvojben oko toga, kako dizajnirati neki oblik sistemskog liječenja, kemoterapiju, imunoterapiju, hormonsku terapiju itd. Znači, postoje nekakve dubiozne situacije i na to ne bi trebao imati niko, nikako primjedbi. Drugo mišljenje, treće mišljenje, zašto ne? Jer u momentu kad je bolest, recimo, kirurški odstranjena i ima se vremena dobro promisliti kako nastaviti dalje. Za većinu žena, kažem, odluke su sasvim jasne, promišljene su već na našem timu. Tamo gdje je potrebno dovršiti oblik liječenja kojega jedino nemamo u Dubrovniku, to je radioterapija, žene moraju poći u Split. Hoćemo li imati u doglednoj budućnosti teško, nešto? Teško, jer tu postoji nacionalni standard i svuda u svijetu. Dakle, jedna radioterapija bi otprilike išla na milion stanovnika. Dubrovniku ima 5 radioterapijskih centara. Onda to nećemo nikad dočekati? Da, nama broj stanovnika opada, pa onda možemo onda se pomiriti. Da, možda će se ugasiti neke radioterapijske jedinice, šalim se. Ne, Dubrovnik ne bi dogledno vrijeme trebao to imati. Postoje jedan novi vid liječenja koji je također daleko još od Hrvatske, pa i od Dubrovnika, to je intraoperacijska radioterapija i ORT poznati koji se radi već sad dosta centara u svijetu i Europi, a to je da se tijekom operacijskog zahvata obavi zračenje. Znači, nakon odstranjenja tumora se operacijski zahvat nakratko prekida dok je pacijent još u anesteziji, ulazi se sa specifičnom vrstom radioterapijskog uređaja u samo ležište izvađenog tumora, obavi zračenje i nakon toga dovršava kirurški zahvat. To je, recimo, jedna od novijih mogućnosti. Ideja je još stara davno, gotovo 100 godina, ali se tehnološki nije mogla provoditi. I za tu, kao i za sve drugo u medicini, potrebno je proći neko vrijeme i raditi onda studije i analize, koristi i nedostatak od te metode da bi onda mogli njoj zaključivati, ali evo ja najavljujem da bi to, recimo, jedna bila potencijalna u budućnosti mogućnost da se kroz koliko godina zračenje. Možemo li govoriti o nekim konkretnim Pa, okrenut ću malo na šalu, cijela Hrvatska pokušava za kliniku za tumore koja ima najveći broj oboljelih jer drenira se veliki teren, nabaviti takav uređaj, pa još nismo ni blizu. Bezuspješno. Koliko vi operacija na vašem odjelu imate? Godišnje imate li neke brojke? Govorimo o dojkama ili... Tako je, statističke podatke. Pa ne znam, godišnje se na odjelu napravi otprilike 600 do 700 operacija, od čega je polovica su otprilike operacije dojke. U što spadaju dijagnostičke operacije, u što spadaju i onkološke operacije, to spadaju benigni tumori, to spada i muška kirurgija, to spada i neki korektivni zahvati. Imamo veliki broj rekonstrukcijskih zahvata, naravno. A koliko često, odnosno imali zabilježenih slučajeva u našoj županiji, pa tako i u gradu Dubrovniku, da muškarci obole od raka dojke? Nije često i naša statistika, ona koja se najčešće spominje, uvijek u literaturi, to je 1:100 su omjeri u odnosu na incidenciju kod žena. Tako da u istinu se i kod nas tu i tamo pojavi po koji muški karcinom dojke. Imao sam jedan raritet prije 2 ili 3 godine da sam na istom operacijskom danu imao 2 muška karcinoma dojke. To je valjda taj dan bila jedina 2 u Hrvatskoj. Dakle, to je rijetka bolest kod muškaraca, ali se ne smije zaboraviti. Ona je ipak priličnija starijoj životnoj dobi, rijetko će se kod mladih muškaraca javiti. Pa isto kao kod žena praktično. Otprilike da, ali najmlađi ipak slučajevi nisu tako kao kod žena. Najmlađa životna dob nije tako niska kao kod muškaraca kao što je to kod žena. I kako onda to muškarci prihvate? Pa na sličan način. Na sličan način. Maligna bolest se prihvaća bez obzira na lokalizaciju sa jednim stresom. I bitno je svakako pristupiti pacijentu na način da mu se sve jasno objasni, da se reče sve ono što može biti pozitivno u pristupu, da se objektivno reču svi pokazatelji koji vode uspjehu liječenja
i da se pacijenta na jedan adekvatan način privoli da prihvati sve oblike liječenja, jer je to jako važno za ovaj sveukupni rezultat liječenja. Dakle, bez obzira koja je lokalizacija maligne bolesti u pitanju, pristup mora biti uistinu vrlo, vrlo jasan prema pacijentu i moramo se posvetiti vrijeme. Jelena, koliko su vama pomogle ostale žene koje također s vama dijele tu istu sudbinu da su oboljele od raka dojke? Rekli ste sami da vam je pomogla Dubravka Škurla. Da, kad sam ja oboljela, znači kad je meni rečena dijagnoza, Dube me prvo zazvala na telefon i rekla, ohrabrila me, rekla je nama rak ništa ne može. To mi je dosta značilo i mi imamo, mamo reći, na Facebooku grupu Klub žena Pinkra Guza koji je imao 30 članova Dubrovačko-neretvanske županije. Također imamo i na Messengeru grupu koje se svaki dan čuje, mamo reći, kad ide neko na preglede, ako je u bolnici, jedna je na plastičnoj kirurgiji, druga je na ultrazvuku dojke, onda šalimo jedna drugoj poruku, ono, jesi li u bolnici, hoćemo li ići na kavu. I onda tako se razmjenivamo između sebe, ono, što je bilo, ili tješimo jedna drugu, čekamo ispred ultrazvuka, ili pođemo na plastičnu kirurgiju, čekamo dok ova završi pregled. I tako, uglavnom, jako pozitivno. To su jako pozitivne žene. To je jedan oblik žene. Psihološke pomoći, ne samo... Da, jako, jako. I puno doprinese i pozitivnosti. Sve, u ovoj grupi baš što imamo na Facebooku, znači to su sve žene od 30 godina do 50. Ima žena od 7 godina borbe, 5 godina, 3 godine, 2 godine, godinu. I međusobno se, stvarno se družimo, idemo na kave, bili smo baš u subotu na večeri i jako to je doista pohvalno. Da. Evo, nemamo još puno vremena, ali svakako ste i vi na početku emisije, doktore, spomenuli Ligu protiv raka Dubrovnik. Njezin doprinos je neizmjeran. Vi ste dopredsjednik, evo kratko o Ligi protiv raka. Da nam nema Lige protiv raka prošle godine, evo obilježili ste 50 godina djelovanja. Dakle, ona ima svoje zasluge za razvoj cijele onkologije, ne samo kad govorimo o ovoj lokalizaciji bolesti. Tad kad je nastala, 67. godine, apsolutno onkologije nije bilo. Ja ću se vratiti u današnju emisiju i pričati o raku dojke, pa ću reći jedne podatke koje se iznijeli prošlu subotu na ovom simpoziju Zavoda za javno zdravstvo. Da smo 10-godišnje preživljenje kroz 80. godine u analizi jednog grada kojeg smo radili 91. kad sam bio još jako mlad. I danas ste mladi. Hvala lijepa, ali je 30 godina kirurgije za mene. U svakom slučaju je bila 10-godišnje preživljenje svega 37%. A 5-godišnje preživljenje 50% i to je zvučalo na alarm. Tad smo krenuli u istinu sa i nabavkom opreme i individualnim screeningom. Dakle, tu uvijek morate ići u nekoliko smjerova. Morate raditi javnozdravstveno prosvjećivanje, jer za ludu nabavite opremu ako se pacijenti neće javljati na preglede. Dakle, to je potrošen novac za ništa. Ima takih primjera u Hrvatskoj i u svijetu. Drugo je da morate se tehnički opremiti, treće, trebate educirati i zdravstveni kadar. I sve to Liga radila. Dakle, radila je i za lokalizacije druge, radila je i za dojku. Za dojku je nabavila prvi mamograf, sudjelovala u ovom sad zadnjem digitalnom mamografu, jedan ultrazvučni uređaj, krenula je galaktografija zahvaljujući Ligi, krenule su prve u Hrvatskoj rađene perkutane biopsije vakuumskim uređajima, mamotomom koga je Liga nabavila, najnoviji uređaj koga sad imamo isto Liga nabavila, klasične pištolje za core biopsiju također je Liga nabavila, masu toga za onkološki dispanzer, ondašnji i sadašnji onkološki odjel, dijagnostiku za druge neke odjele, za biokemijski laboratorij, za citologiju, za patologiju, imunohistokemija je nabavljena od strane Lige. Dakle, nema govora da je Liga uistinu pokrenula zamašnjak te razvoj onkološke zaštite u našoj županiji, u našoj bolnici i to nije sporno. I vi ste zasigurno ponosni potpredsjednik. Pa ponosan. Radite punom parom. Ja to shvaćam dijelom i kao obavezu jer mi se isprepliče sa svojim stručnim poslom. Dakle,
to vam ne ide jedno bez drugoga i sasvim je jasno da ako želite napredati u vlastitoj struci, da morate pratiti i edukaciju, da morate pratiti tehnološki, ekipirati uređajima ustanovu u kojoj radite, onda vam to dođe zapravo sasvim normalno. Evo, na samom smo kraju, ostalo nam je još malo vremena. Voljela bi evo da uputite možda poruke, Jelena, i vi doktore Margaritoni, svim ženama i koje su oboljele, koje se liječe, ali i onim ženama koje još nisu možda bile na pregledima, da pođu na pregled. Evo, Jelena, ćete vi... Pa evo, ja bi svim ženama preporučila da pođu na ginekološke preglede, ultrazvuk dojke. Što se ranije otkrije, to je bolje izlječenje, znači, to bi... Jel imate još, bili ste mi rekli, zahvaliti možda? Pa evo, jovi kroz ovu godinu, znači od kad sam oboljela, dola sve pohvale, znači plastičnoj kirurgiji u Dubrovniku, fizikalnoj terapiji, ginekologiji, istakla bi drogu prijateljicu Silvanu Kandić, koja je sve vrijeme tri operacije bila uz mene, i doktoricu Mariju Došner, pohvale, znači cijeloj ekipi radiologije, citologije i kardiologije. Eto. Odlično. Doktore Margaritoni, vi ne bih zaključne poruke. Ja ću opet za kraj izići sa jednom brojkom. Dakle, ja pratim osobno svojih oko 2000 bolesnica s karcinomom dojke u ovoj županiji. 2000? Dijelom je to zato što imam dosta godina, ali je to poruka. Ako ćete pravilno razumjeti, ja ih pratim. Znači, to su žene koje su uglavnom preživjele svoju bolest i iskustva, ne jednogodišnjeg ili tro, nego 15, 20, 25 godišnjeg praćenja. To je bolest koja se danas još bolje liječi nego onda, pa su očekivani u budućnosti rezultati još bolji. Rana dijagnostika nam je sve bolja, prema tome to je bolest koja je itekako liječiva. Kad se na vrijeme otkrije ovaj podatak kojega sam rekao, rekao sam upravo zato da se vidi da je taj broj žena koje su prošle određeni stres, s kojima ja imam ogromno iskustvo, u redovitim kontaktima follow-upa, dobar dio njih je itekako davno zaboravilo svoju bolest na način da je predstavlja stresnu situaciju, ali je prihvatilo redovitost pregleda, proširilo to svoje pozitivno iskustvo na druge i vjerojatno zato imamo tako veliki odaziv na preglede kad je u pitanju rano otkrivanje raka dojke. Dakle, za kraj bi stvarno htio reći samo pozitivne poruke. Evo, hvala vam puno na izdvojenom vremenu, hvala vam što ste došli u studio Dubrovačke televizije. Do neke druge prigode, srdečan pozdrav. A vi, cijenjene gledateljice, evo, čule ste poruke od našeg doktora, od Jelene, pođite na preventivni pregled. Dragi gledatelji, nadam se da vam je bilo zanimljivo. Svakako ostanite uz program Dubrovačke televizije. Do sljedećeg utorka, ugodna večer.